слово дека? Дека. То сам ја. Не знам. Декан је на факултету главна особа која води цели факултет. Као? Знам. Водитељ факса, нешто? Да, главни факультет. Главни факультет. Гдје би се упуштала од никаку дискусију? Значи, то је, рецимо, ко равнитељ на факси. Каже се школи, значи декан факси, рецимо. Не знам, нисам на факси. Равнитељ сеучилишта. Глава академичка заједница је врховни правитељ факултета. Dekan je administrativni voditelj fakulteta i predsjednik najvišeg stručnog tijela na fakultetu. Pozdrav ekipa! Gledate Akademsku četvrt televizije Student. U emisiji danas politika, kultura, sport i zabava. Donosimo vam izvještaj o izlaznosti na izborima za studentski zbor. Bili smo na kazališnoj predstavi u Domu na Savi. A družili smo se i s fanovima Lego kockica. Izbori za studentski zbor su završili. Privremeni rezultati za zborove pojedinih fakulteta su poznati. Dina, i ti si postala dijelom studentskog zbora? Da, i sad recimo mogu odlučivati o studentskim rokovima. Ali toga nisu svjesni ostali studenti koji su na birališta izašli u vrlo malom broju. Čini se što veći fakultet niže izlaznost. Barem je tako bilo na primjeru pravnog fakulteta, a naše novinarke pokušale su saznati zašto. Svi fakulteti dobili su nove studentske predstavnike, no koliko oni zaista reprezentiraju studente, razlikuje se od fakulteta do fakulteta. Najslabija izlaznost bila na jednom od najvećih zagrebačkih fakulteta, pravnom. Na izbore za članove studentskog zbora izašlo je svega 6,53% studenata. Iza njega slijede agronomski fakultet te građevina. Mario Jerak, novi izabrani član studentskog zbora pravnog fakulteta, smatra da su studenti prezauzeti obavezama i da zato nisu izašli na izbore. Ono što je možda problem je težina fakulteta, dakle velike su literature za ispite, ljudi puno vremena troše na ispite, puno vremena troše na učenje za ispite i na taj način zapravo dolazi do one pasivnosti koja nije dobra i koja nije poželjna na bilo kojem fakultetu. Studentska pravobraniteljica Barbara smatra da je problem što studenti ne znaju tko su kandidati, za koga bi glasali i zbog čega bi glasali. Možda je problem uopće neinformiranosti što studentski zborovi na njihovom fakultetu rade, dakle koje su njihove ovlasti, što oni mogu učiniti i općenita ta pasivnost studenata, dakle jednostavno smatra se da se jedino prosvjedima može nešto poboljšati i slično, tako da jednostavno taj nekakav negativno ozračje i pasivnost dovode do slabe izlaznosti. Studentski centar u Zagrebu jedno je od najfrekventnijih studentskih mjesta. Ovdje smo odlučili provesti kratku anketu i provjeriti da li su studenti izašli na izbore za studentski zbor. Nisam znala da su studentski izbori. Nisam. Zašto? Nisam imao taj dan faks i nijem se dalo ići. Pa, nagovorili su me da idem. Nisam uopće čula za to. Nisam. Zašto? Ne zanima me to. A daleko je faks. Najveći postotak izlaznosti zabilježila je Akademija dramskih umjetnosti, gdje je na izbore izašlo gotovo pola studenata. Za njima slijede katoličko-bogoslovni i stomatološki fakultet. Mislim da bi se izlaznost mogla povećati boljom edukacijom studenata o važnosti biranja studentskih predstavnika u sveučilišna tijela, možda povećanjem ovlasti studentskih predstavnika u studentskom zboru, da studenti shvate da zaista je velika važnost studentskih predstavnika, da se velike promjene mogu napraviti, mogu se desiti, tako da mislim da je to ključ da jednostavno studenti se osvijeste da je ovo zaista važno i pitanje interesa za sve nas studente, ipak bitno nam je ko će nas predstavljati u sveučilišnim tijelima. Zadaća novih studentskih predstavnika bit će zalaganje za poboljšanje studentskog standarda, ali i motiviranje mladih kako bi se na idućim studentskim izborima za 2 godine odazvali u što većem broju. Tko posjeduje Vadičep? Tko može otvarati pudinge u menzama? I tko zna gdje su svi izgubljeni ključevi? Odgovor je Junak sa Save. Istoimena predstava izvedena je 3. put u studentskom domu Stjepan Radić. Stanari najvećeg studentskog doma u Zagrebu na humorističan način prikazuju život na Savi. Nemoj preko reda ići!
Predstava Junak sa Save autorsko je dijelo nekolicine studenata iz najvećeg studentskog doma Stjepana Radića. Ideja je nastala 2012. kad smo gore prisutni, moj cimer, Aleksandar i ja, nešto pričali da bi snimali neke skečeve na Save. Ono, jedan od tih skečeva je bio, ideja o skeču je bila o junaku koji upada i rješava probleme studenata. Junak Marinko je tu kada god vam zatreba. Kada vam se istroši marker pa do sprečavanja preguravanja u menzi. Inspiraciju za predstavu autori su pronašli u Facebook grupi studenata sa Save. Scrollaš i vidiš šta ljudi traže. Traže otvarač za vino, slikaju sebe dok otvaraju puding, ne znam, traže 420 i takve stvari i onda dođe inspiracija. Glumci ove predstave s različitih su fakulteta. To je ujedno i otegotna okolnost kada se radi o organizaciji proba. Zadnjih dva tjedna prije izvedbe svaki dan smo se nalazili, ostajali smo do dva u noći, čak i tri, tako da jednostavno znali smo u šta ulazimo, tako da smo žrtvovali svoje slobodno vrijeme za ovo. Ovi junaci sa Save predstavu su radili od svojih novaca. Nisu niti naplaćivali ulaznice i pokazali da se uz dobru volju i uz puno rada može napraviti nešto kvalitetno. A to je prepoznao i studentski centar. Izlaze nam u susret što se tiče izvedbi. Njima je isto stalo da se pokaže da se nešto radi, da postoji nekakva kultura u SC-u. I evo već, sad imamo treću izvedbu. Probe su isto tako moguće, ali one se onda odvijaju u nekakvim manjim prostorima domova. Da, otvori policu, aj. Šta ti je to? Vi ne znate šta je ponstra. Prozor, sad, otvori prozor! E, samo molim te, sklon tu cigaru. Ja imam astmu. A moj lik je šta ja znam, neki lik ovako, voli žene, eto, to mu je kao najbitnije. Samo gleda di će šta upecat, vamo tamo. I, ne zanima ga previše ni fakultet, to je to upisao, vjerovatno, samo eto zato da bi se moga zabavljati, da bi moga, tako komentira žene i to sve. Ma vidim ja, nisi ti ni od žena, a ni od pića. E, zbaram za pojšto ovo. Ovu veselu ekipu u tri izvedbe je došlo pogledati preko 1000 ljudi, ali neće stati na tome. Probe koje su većinom iza 22 sata čine se vrijednima nakon gromoglasnog smijeha i pljeska publike. Slijede nam sportske minute. U studiju pozdravljam Antoniju. Bok Antonija. Bok Alene. Što si nam pripremila za danas? Danas nam je na redu rukomet. Tko je tamo najbolji? Kao što možeš pretpostaviti, prvi je kineziološki fakultet. Oni su ujedno i jedini koji imaju dvije muške ekipe na sveučilišnom natjecanju. Iste te dvije ekipe prošle su godine igrale međusobno u finalu. A kakva je situacija ove godine? Provjerili smo na utakmici KIFA i FSB-a. Druga ekipa kineziološkog fakulteta uvjerljivo je krenula u obranu naslova. Nakon četvrtog kola i pobjede protiv Strojara 29-19 imaju 100% učinak. Renelo Vrenčić za KIF igra od brucoških dana i s momčadi uživa u svakoj pobjedi. Ono najbitnije da se svi zajedno družimo, da je dobra atmosfera, dobra zabava, veselje uvijek, kako to malo popijemo koju kavicu, pivicu. Za razliku od kineziologa, Strojari nemaju previše ambicija za nastavak natjecanja. Dok se njihove dvije ekipe natječu za naslov, Strojarima je cilj nešto drugačiji. No dobro, se prošao peri koji nije probili. Najvažnije je zabaviti se, malo smo se strčali, što će biti ništa pametno. Šta vi očekujete od Strojarica? Pa iskreno, ovo radimo samo za potpise s tjelesnom i malo za advancija. Radite se prolazku skupine i nama je više manje sve jedno. Najvažnije je zabava i druženje i s kojima svak se provodimo vrijeme. U četiri skupine vodeće pozicije drže Agronomski fakultet, druga ekipa Kineziološkog fakulteta, Vern i FET. Do kraja razigravanja po skupinama preostalo je još jedno kolo.
Dvije ekipe iz svake skupine prolaze u četvrtinu finala, a nakon što se završe prvenstvo svih sveučilišta, igraće se i državno prvenstvo između sveučilišta. Ovo je bila moja prva pomisao kad sam čuo da mi je zadatak snimiti prilog sasvim sam. No onda sam shvatio da je to moguće odustanem li od kamere i snimim li je mobitelom. Treba mi još samo dobra priča. Evo je iza nas. Ispričat ću vam što je to klub studenata Fakulteta političkih znanosti. Uđite sa mnom u kadar, pojasnit ću vam kako snimiti priču mobitelom korak po korak. Dečki bok! Sad kad smo našli priču, treba nam samo mobitel i naš glavni lik. To će danas biti Tereza, volonterka ovdje u klubu studenata. No, prije nego počnemo, trebat ćemo sastaviti naš iPhone uz nešto dodatne opreme kako bi slika i zvuk bili bolji nego što mislite. Uz smartphone koristit ćemo i dodatnu opremu. Ovo je stabilizator kako nama kojima se ruke tresu ne bi i slika se isto tako tresla. A treba će nam i mikrofon koji lagamo prikačimo na iPhone kako bi prilikom snimanja razgovora sa našim sugovornicima kvaliteta zvuka bila kao ona snimana pravom kamerom. Kad smo namjestili kadar, samo još fokusiramo našeg sugovornika i zaključamo fokus kako bi slika bila bistra i kliknemo rec. Nakon intervjua uvijek je potrebno snimiti puno kadrova za pokrivanje kako bi priča izgledala puno bolje jednom kad se smontira. Dok naša Tereza pere suđe, ja ju snimam kako pere suđe. Uvijek istu radnju dobro snimiti iz više kutova kako bi snimka bila bolja jednom kad se smontira. Probajte naći kadrove koji su drugačiji od onih uobičajenih kako bi snimka na kraju bila puno atraktivnija. Budući da je smartphone mali, možete ga staviti gotovo bilo gdje, što vam omogućuje da imate kadrove koje kamerom možda ne biste uspjeli snimiti. Premda nećete pogriješiti snimate li sve iz ruke, ponekad je dobro uz sebe imati i stativ, kako bi snimka bila stabilnija. Kad snimajte, razmišljajte da li se vaša priča nalazi i negdje drugdje, ne samo unutra u prostoru u kojem ste snimali. Zato sam ja izašao van, kako bi imao i snimke eksterijera ovog kluba. Premda iPhone ima puno prednosti naspram kamere, ima i nedostataka. Primjerice, prilikom snimanja ovog kadra pati mi kičma. Kad snimate mobitelom nije preporučljivo zoomirati, pa ako želite snimiti tablu poput mene, bolje je doći bliže kako bi vam slika bila bolje kvalitete. Kao što se ponekad potrebno približiti nekom kadru kako biste ga snimili, s druge strane nekad morate otići čim dalje, pa se nemojte začuditi ako tijekom snimanja završite na podu. Od dodatne opreme koristim i kravatu. Nju stavljam kako bi snimio stand-up, odnosno snimio sam sebe u kojem ću poslati neku poruku. Ona može biti na početku, na sredini ili na kraju priče. Zašto stavljam kravatu? Pa volim
mojim sugovornicima koji su mi pomogli u kreiranju ove priče pokazati da mi je do njihove priče stalo. U klub studenata Fakulteta političkih znanosti može se uključiti svaki student fakulteta. To će omogućiti da volontira i stekne nova prijateljstva. Pa pokušat ću i ja. Može. Dobar dan, kavica s kop, nešto. Kad snimate sami sebe, potrebno je koji puta promijeniti kadar i jedino ko vam u tome može pomoći je zahvalni sugovornici koji imaju strpljenja. Evo, izvolite. Eto, nije bilo teško. Vaše snimke možete smontirati na samom mobitelu ili na računalu. Većina novinara kaže da priča zapravo nastaje tek u montaži. Zato je bitno biti siguran da ste sve snimili. Ja se radujem vašim pričama, a dotad pogledajte moju. Iza ovih prozora sjede stotine studenata. Čim profesor zaključi sat, počinje ono najvažnije, odlazak na kavu. Dok neki odlaze u obližnje kafiće, drugi se rado spuštaju u dvorište fakulteta. Iza ovih vrata nalazi se klub studenata. Super je da klub postoji zato što je odlično mjesto za druženje, kave su jako jeftine, imamo i cedovite i tako različita pića. Mi smo klub koji se bavi povezivanjem ljudi i to je super zato što je odlično za upoznati ljude sa drugih godina, nismo isključivi, puno se družimo, ali također i puno radimo. Tereza ovdje radi svaki dan po 3 sata. Dok je nekima pranje suđa tlaka, njoj je odličan ispušni ventil za nadolazeće ispitne rokove. Zbog toga što radi u klubu, indeks ne pati. Preko ispitnih rokova imamo malo ograničeni raspored i super je što se sa svima možemo dogovoriti. Dobra smo ekipa, atmosfera je dobra i također najviše poslije kolokvija volim tu biti onako sat, dva, popiti kavu i opustiti se. To mi je nešto najdraže. Jer uz kavu u klubu, kaže, najbolje je proslaviti dobru ocjenu, ali i izjadati se prijateljima nakon loše. Koliko god bili različiti, kava je ono što u ovom klubu spaja studente. Upravo je po svoju stigao Edi, jedan je od 50 kolega koje će Tereza danas poslužiti. Evo, ja nemam sigurno. Dolazim tu jednom dnevno, jako sam zadovoljan mojim klubom jer su cijene povoljne, interijer je isto lijep, a i atmosfera je jako dobra. U klub studenata Fakulteta političkih znanosti može se uključiti svaki student fakulteta. To će omogućiti da volontira i stekne nova prijateljstva. Pa pokušat ću i ja. Dobar dan, kavica, sok, nešto. Može kavica. Može kavica. Ljekico? Evo, izvolite. Hvala. I zaista, osmijeh je i na mom licu, jer kolegijalnost je valuta kojom ne možeš platiti piće u kafiću. Zato ne čudi što iza ovih na izgled skromnih vrata stalno netko izlazi. Likove iz bajke, dvorce, gusarske brodove ovog ste vikenda mogli vidjeti na izložbi Lego kockica u Tehničkom muzeju Nikola Tesla. Ulaz je bio besplatan, a u redu koji se protezao sve do Ciboninog tornja čekalo se i do 45 minuta. Naše novinarke skockale su prilog za vas. Zagrebačka uspinjača najmanja je uspinjača na svijetu, a prošlog se vikenda u Tehničkom muzeju mogla vidjeti u još manjem obliku. Poput svih ostalih kreacija predstavljenih na velikoj izložbi Lego kockica, izgrađena je isključivo od Legića. Sve su Lego kockice, dakle nema nikakvih ne Lego dijelova, to su motori unutra od Lego tehnika koje pokreću jednu rolu koja vuče sajlom isto kako i prava zapravo uspinjača radi. Tu i tamo zašteka isto koji prava. U zagrebačku uspinjaču utrošeno je oko 10.000 kockica, a na cijelu izložbu preko 100.000. Hrvoje je sve ovo izgradio i gradio zajedno sa članovima kluba kockica. Klub je taj koji omogućava dijeljenje ideja i pothvate poput ovog. Upravo zbog toga se i Zvonimir uključio u rad kluba. Sasvim slučajno sam ih i ja otkrio. Lego slažen od malena.
jedna od prvih igrača kada mi je bilo Lego. Uglavnom svi ljudi koji su tu, primijetio sam, koji su u klubu, dosta su pedantni, precizni, vidi se i po kreacijama, kako ko radi, detaljnije, manje detaljnije i tako. Kockice su prvi i jedini klub koji okuplja Lego entuzijaste u Hrvatskoj, a trenutno broji oko 70 članova različite životne dobi. Osim redovitih izložbi, članovi se trude putem radionica informirati djecu o različitim područjima tehničke i informatičke znanosti. Ti roboti su namijenjeni za osnovnoškolsku djecu, neke osnovne programiranja se steknu na ovim našim igraonicama. Pokreću se pomoću tableta. To je djeci interesantno jer vide konkretno šta aplikacija može u stvarnom svijetu napraviti. Neki se malo bolje snađu, neki malo gore, ali to je sve za prvi put dobro. Pa bio sam sagradio kao jednu kornjaču koja može dolje puštati robote. Zvonimir je robote stvarao preko mjesec dana. Ponekad je znao ostati budan i do 3 po noći kako bi na vrijeme dovršio svoje izume. Dosta vremena se povegde na to programiranje, pa učitavanje, pa uštimavanje, tako da ta sama konstrukcija je najmanji problem. Ovo inače smo održavan u Rijeci, kako sam iz Rijeke ne otud, pa imam u Rijeci sam znao održavati u pick and poke, pa to djeci stvarno bude interesantno kako to Lego igračka se može pomicat, jer obično su naučeni da je to sve statično, a ne ovako malo dinamično i interaktivno. Uz gusarske brodove, jureće vlakove, gradske znamenitosti, posjetitelji su mogli razgledati i neobični Lego grad sastavljen od skoro 5000 Lego kockica. Pa, moj rad je znači jedan grad. Jedan dan u životu grada, znači pokušavam baciti neke scene koje ljudi prepoznaju iz filmova, bajki, basni i znači prikazati kako bi to se moglo napraviti u Lego svijetu. Iz filmove basne, znači Monty Python, Potraga za Svetim Graalom, Ljudi u crnom, Indiana Jones, onda imamo Pulp Fiction, scena plesa, Ted, o princezi i žabcu, znači sve moguće što god nam padne na pamet, što god se djeca sjete isto, znači koristim i njihove ideje tako. Organizatori izložbe nisu očekivali ovoliku posjećenost. Iduće godine nadaju se da će dobiti veću prostoriju kako bi svi radovi bili bolje izloženi. Kockica po kockica i završila je naša emisijica. Pozivamo vas na druženje i idući tjedan kada je na rasporedu još jedna akademska četvrt televizije Student. Bog!